Znači to na neki način sad uzelo maha. Uzelo je to maha davno, samo smo mi to prešućivali. Zato danas i jesmo u toj situaciji u kojoj jesmo. Tome nedovoljno volje i angažmana i odgovornosti od svih slojeva društva da se suoči s tim problemom na vrijeme i da ga eliminira. Zato danas imamo puno krupniji i teži problem koji bi na nesreću mogao kulminirati smrtnim slučajevima, što se već događa u našoj blizini. To samo pokazuje da nismo dovoljno odlučni ni spremni da puno politiziramo po tim pitanjima, da se puno toga kroz navijačke mase želi ispolitizirati, jer se kroz svaku malo veću grupaciju gledaju politički glasovi, a s drugu stranu se ugrožava puno odgovornija i ona veća većina naroda koji bi možda želio uživati u nogometu, gledati utakmice i osjećati se sigurni. Takve tjeramo sa neodgovornim ponašanjem s našu stranu kad smo neodlučni po pitanju rješavanja tih problema. Najveća odgovornost, ja ću opet reći, je na krovnoj organizaciji, kad su ta pitanja tu. Ako treba prekinuti utakmicu, treba prekinuti utakmicu. Pa i treba prekinuti 10 puta ako se te stvari događaju, pa će se neki naučiti kako se može ponašati, kako ne može.